A ako niste znali, evo, opet ću ispričati jednu priču o toj pjesmi. Stari ljudi to vjerojatno dobro znaju. Na jednom splitskom festivalu 69. i 70. tu negdje, ne znam kada je točno bilo. 71. Tako, evo, onda sam se ja rodio. Tu pjesmu zapravo nitko nije htio pjevati i onda je došao kralj Mišo i rekao: dajte meni tu pjesmu, ja ću ju pjevati, s njome ću pobijediti i osvojit ću sve. I tako je bilo. Mišo Kovač je otpjevao Proplakaće zora, a ovo će nam večeras otpjevati naši kaštelanski, jel su kaštelanski, evo? Apsolutno. Ili kaštelski, kaštelanski. Kaštelanski galebovi. A ne znam zašto ste se tako nasmijali, pa evo, sve momci. A, ne, ovo je tako. Ali ima još jedan detalj za ovu pismu. Dobar. Za 50. jubilarni splitski festival, za večer retrospektive, rearanžman pjesme koji je napravljen za klapu Hrvatske ratne mornarice, maestro, pokojni maestro Stjepan Mihaljinec je napravio s ciljem da isključivo i samo mi to izvodimo. I čak osobno Mišo Kovač je rekao: nitko nego HRM. Tako je. Evo, da se i to zna. Evo, šta reći? Veliki, veliki, veliki aplauz za vašu klapu Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice na čelu sa mojim prijateljem Markom Bralićem. Proplakaće me zora i sa zvizama, a kam, a kamo neće draga, koju, koju sam u tvome oku suze, taj drugi što te uze, ne voli kao ja. O, nije s tobom bio, i slušao gitaru, i ne znam gdje smo staru. Thank you.
Bravo za momke u bijelom!